dolje, tako svakakve riječice za pjesmice su se motile po glavi. Onda sam još i naletio na ovu jednu od 3-4 špiljice koje postoje. Pa evo, smislio sam neku na temu Šporki stari grad ili Dirty Old Town. Pa dok ne zaboravim da podijelim početak, kasnije ćemo vidjeti. Ok, u dubok mrak kada krenem ja, mene opija prirode mistika i svaki novi dan što pod zemljom sam brutalno uživa, čudesa otkriva. I tako, vidimo se uskoro i radimo na pjesmici.